proračun, budući da je već njegov dio predestiniran samom činjenicom da smo dužni skrbiti za naše ustanove kroz režijske troškove i kroz plaće, zapravo ne pokazuje pravi rast proračuna, ili on zapravo puno veći. On je veći za gotovo 50% u ovom njegovom slobodnom dijelu, koji se odnosi na programe, koji se odnosi na investicije, kojih zapravo u zadnjih godina nije toliko ni bilo, ali mislim, mi vjerujemo da smo našim zajedničkim radom se u ovoj godini u kojoj proračun pada zapravo izborili za porast našeg proračuna i stoga ona riječ proaktivnost koju sam upotrijebio. Kad se radi o kapitalnim ulaganjima, ona su porasla više od dvostruko u odnosu na lani. Najviše se to odnosi na činjenicu da ćemo realizirati u sljedećoj godini, odnosno početi realizirati jedan od ta dva projekta, to su principi u Starom gradu i početak bavljenja Zoran Benčić. Mi smo zapravo nakon niza godina uspjeli postići da smanjimo iznos mase plaća u ustanovama, zapravo mislim da zadovoljstvo svi, jer intencija toga nije nikakvo smanjivanje plaća, nego je zapravo intencija ostavljanje što veće količine podavnike slobodnog novca za programe, zato što zapravo mi smo svi tu zajedno da isporučujemo javnosti programe, a ne da se bavimo vlastitim plaćama. Želimo neke centre kvalitete, da li su to udruge ili ustanove ili pojedini projekt, nije ni bitno, zapravo držati na što optimalnije razini funkcioniranja, to će se sigurno taj trend nastaviti. Znači, ne mislimo da Rijeka ima premalo programa, mislimo da treba ići u smjeru da ih ima nekakav optimalan broj, ali financirani u iznosu koji je zapravo smislen. Novost koju ćete vidjeti iz ovih papira je činjenica da su ostavljena jedna stavka i dio nje se nalazi na glazbi za nešto što se zove strateški programi odjela i da u trenutku kada je možda financijski najteže napraviti baš najriskantniji možda potez, na prvi pogled to je osnovati ustanovu, ali ja sam siguran da će već samim ustutkom se pokazati da zapravo sam radio nikakvom riziku, da bi samo trebalo imati mrvicu herca i zapravo osnovati prvu ustanovu u kulturi nakon 30 i nešto godina i evo, nadam se da ćemo za godinu dana ovdje sjediti i zapravo se sjetiti ovog trenutka i reći da bili ste u pravu. Ono što se tiče kapitalnih polaganja, tu govorimo o prenamjeni i revitalizaciji ex bloka Rikard Benčić, koje što se tiče spomeničke rente u iznosu od 1.400.000, ali što se ukupnog iznosa iz proračuna tiče, to govorimo o 5.000.000, kojima bi se zapravo trebao pokrenuti novi koncept pristupa uređenju samog bloka. I jedna od velikih stvari koja je isto tako važna, a veže se na spomeničku rentu, je uređenje trga u Starom gradu, principija arheološkog nalazišta iz 3. stoljeća i tu govorimo dakle, o investiciji od 7.000.000 kuna koja se oko dodjela za kulturu vidi u iznosu od 5.000.000, dok se ostatak nalazi i odnosi se na infrastrukturu, što bi rekli, ispod zemlje i pokriveno je iz prihoda s komunalnom sustavom. Ostale stvari su zapravo uobičajene, idu nekako prate taj ritam, na tu temu smo imali i presicu ranije. To je upravna zgrada, trku Vele Crikve, motorni brod Galeb i gradina Trsa kod koje je ovaj put zapravo, tu što se odnosi nešto smo kročili prošle godine, trebalo biti gotovo do nove godine, ali kako to obično biva, kad te stvari, a u ovom slučaju se radi o dvije rekonstrukciji dvaju zmajeva, zapravo je stvar malo kompleksnija nego što se prvi put mislilo, pa će stvar potrebati duže mjesec dana, tako da je taj zapravo projekt sam prebačen i u ovu godinu. Da, programski ukupno ustanove imaju 1.743.000 za program. Su udruge, to su dakle, trgovačka društva, pojedinci, dakle sve druge pravne osobnosti koje nam se javljaju također sa kvalitetnim programima na javne potrebe. Je ukupno, dakle, programska djelatnost, misli se dakle, na ukupnu programsku djelatnost svih ovih ostalih, dakle minus ovih 1.000.000 kuna je od 3.932.000 kuna. I sve skupa javne potrebe su 6.675.000 kuna. Ovdje malo više gore vidjet ćete programi kulturne suradnje, to je 300.000 kuna. To su programi koji se javljaju tijekom godine. Dakle, dogodi se da
da su naše udruge korisnici raznih, dakle, projekti pozvani na nekakvu suradnju, pozvani na nekakva gostovanja, dakle nešto što se nije moglo planirati ili ponude dobar program koji baš u tom trenutku je bio kao takav gotov, dakle nije se mogao prijaviti ranije. Odstupanja od zapisnika kulturnog vijeća za nakladničku djelatnost, odnosno što je odjel predložio. Naime, u trenutku kad su novci nedostatni i kad se ne mogu pokriti sve potrebne i kvalitetne programe, dogodilo se recimo da je kulturno vijeće s punim pravom, jer ljudi imaju svoju viziju kako u procjeni, da su ispali recimo jedan program, pogotovo koji je do koga je uvodilo nama stalo, a to je Sušačka revija. Između ostalog, Sušačka revija ove godine je obilježila 20 godina rada, 80. broj časopisa i jednostavno smo procijenili da bi nesufinanciranje Sušačke revije bilo velika šteta. Velika šteta za bez obzira što evo, možda se to nije uklopilo u onaj prijedlog po prioritetima. To su nekakvi ustupci za kojih mi stojimo i odgovorni smo za njih. I isto tako je u vezi festivala, odnosno Kičme, ćeš ti reći, ili ne? Pa da, kulturno vijeće za nakladništvo i književne djelatnosti je predložilo sufinanciranje Kičme, no mi smo kao kao i lani, s obzirom da smo uvidjeli da smo lani bez sufinanciranja dobili dva podjednako solidna književna sajma koji godinama ranije kad smo ih sufinancirali, jednostavno smo smatrali da to ne želimo učiniti, to je taj naš legitiman stav i jednostavno nismo sufinancirali taj projekt. Taj projekt, svako može imati svoj pogled na taj sajam, no mi smo smatrali u trenutku kada ukupna iznos novaca za manifestacije pada za 100.000 kuna i u činjenicu da lani nismo sufinancirali program, jednostavno smo odlučili da nije trenutak da raspršujemo sredstva još na to i to je recimo bila jedna od odluka koja se razlikovala od stava vijeća. Proračunska sredstva će zaparat 300.000 kuna i onda odluke koje se donose, a koje nisu u skladu sa, ne samo sa odlukama kulturnog vijeća, nego u skladu, koje nisu u skladu sa proklamiranom politikom konkretno grada Rijeke prema kulturnim vijećima. Dakle, grad Rijeka je napravio u jednom trenutku jednu hvalevrijedan potez, pokušao je dići razinu odlučivanja u samim kulturnim vijećima time što je utvrdio kriterije, dao je bodove, dakle tu postoje neke liste, postoje neke smjernice, ocjenjuju se programi, ne ocjenjuju se ne znam šta, kako neko izgleda, kako je neko prije 10 godina nešto možda radio. Cijenuje se konkretno ono što je predstavljeno. U ovom konkretnom slučaju, na primjer, jedan program koji je misteriozno pao na sjednicama kulturnog vijeća na samo dno, ovdje se pojavio kao strateški projekt, praktički strateški projekt grada. Dakle, to je taj famozni Uremov prijevod Isušene Kadije. Isuće ispuno da su oni potrošili gotovo 200 na manifestacije i to je zapravo bio razlog da mi odvažemo šta ćemo sa tim manifestacijama jer nam se činilo da je sve otišlo previše u smjeru manifestacija. I drugi razlog zašto smatramo da je bilo radikalno, zato što stvarno kad uzmete šta je Knjižena Rijeka, šta je Urem i Kamo i šta je koja je treća stvar, Sušačka revija. Da. Stvarno imali smo osjećaj da je jedno mlado vijeće malo ove starce htjelo pomesti i tu smo napravili jedan make. Dakle, sam u Rijeci koji se financira sa 50, 40, 30, 20 ili 80.000 kuna je zapravo bacanje novaca. Ako se želi napraviti prava stvar, treba se ugledati na Pulu, treba se napraviti jedan model javno-privatnog partnerstva i onda izdvojiti to u posebne manifestacije u strateškog interesa grada.
to je priča, naravno za to je potreban i sposoban organizator. Kontinuitet. Dakle, mi smo lani u vrlo jasno svim organizatorima sajmova, zato jer je postao nered kod sajmova, dali poruku ili će napraviti jedan sajam koji mi stvarno smo htjeli ozbiljnije sufinancirati, bar u prvoj godini sa 100 ili 120 tisuća kuna, to je bilo neki naš ono mentalni setup, oni to nisu napravili. Mi smo lani dobili 3 odvojene prijave, znači podsjećam na kronologiju. Nakon toga se uspostavilo da je VBZ uspio svoj sajam organizirati bez našeg sufinanciranja na vrlo sličnoj razini kako je funkcionirala Kičma i da su ovi nakladnici, HGK i ostali, održali svoj sajam i mi smo bili u poziciji, šta je ovo, mi smo potrošili ne 100.000 kuna, nego 0 kuna, dobili smo dva sajma. Dok god je to tako, a pogotovo sad u godini kada novaca ima manje, ja stojim iza toga da ne želim dati 50, 80 ili 90, 100.000 kuna za sajam koji će opet biti lokalni i prosječan i to je to, to je ta odluka.